Luxury Summer Night Party uz dva poznata slovenska DJ-a, plesačice i birana pića, sinoć je zapalio sve popularniji bar i restoran Faro u Dramlju. Event u organizaciji slovenske agencije Who Am I prvi je u nizu onoga što nam pripremaju u suradnji s Farom. Fantastičan place, baš ono uz more, publika fenomenalna, puno je, osjeća se baš ovaj summer vibes. Tako da za večera smo pripremili, imamo dva naša DJ-a, DJ Kseniju koja je jako jaka sada kod nas u Ljubljani i u Tujini. Onda imamo Alex Sera, on je isto, on je bio naš pobjednik 2015. godine u Ljubljani. DJ Ksenija i DJ Alex Sera uz pratnju dvije plesačice vruću su ljetnu noć proželi dobrim ritmom, te je sinoć terasa restorana i bara Faro bila doista place to be. Faro, moja top destinacija oko jela, oko pozitivne energije i naravno glazba koju volim, to je house glazba. House glazba koja je malo možda remiksana, to su hitovi i isto nekakve sasvim nove verzije svjetsko poznatih DJ-eva. Prvi put sam u Faru, mislim atmosfera je super, baš vidim velik potencijal u ovom, lokalu i baš super mi je ovo ambijent, energija i to, i baš se veselim danas večeras da odsviramo. U najavi su novi partiji u Faru ne samo u ljetnoj nego i u zimskoj sezoni. A za zadnje ljetne dane u Faru su pripremili novitet, gazebe s uključenim room servisom, sefom i mogućnošću punjenja mobitela. Puno je razloga da ovo ljeto posjetite Faro. Hoće li to biti kupanje i odmor u dnevnoj varijanti, romantična večera ili ludi noćni provod, vi odlučite. Mogućnosti je puno, a mi samo možemo dodati kako ovog ljeta svi putevi vode u Faro.